krećemo na još jedan razgovor. Naša Silvija je na još jednoj lokaciji sa još jednim zanimljivim razgovorom. Ej, bok Neno, pozdravljate Nena, ali ovaj put Nena Ninčević. Mi smo ovdje u Hrvatskom narodnom kazalištu s razlogom. Večeras je u 20 sati predstava Oporuka. Nena, dobro jutro i dobar dan. Dobro jutro, lijep pozdrav svim gledateljima vaše televizije. Evo, kao što vidite, užurbano je radno jutro, priprema se scenografija za večerašnju predstavu Oporuka, koja je nastala u produkciji kazališta Lutaka Zadar i naše kazališta. Premijeru je imala na 30. Zadarskom kazališnom ljetu. Omaže i predstavi Kafeterija, koja je davne 96. igrala u Zadru. Režirao je predstavu Zoran Mužić, sjajna je tu glumačka ekipa. Pa evo, pozivam vaše gledatelje da dođu na svoju dozu smijeha unatoč južini i kiši i vjerujem da će se dobro provesti večeras. A također, ako nas gledate, imate priliku još skoknuti do kazališta u 11 sati na kavu s glumicama. Inače, radi se o projektu Kava s glumcima koji već godinama održavamo u kazalištu. Edukativni je program, prilika svima onima zainteresiranim za kazalište da doznaju neke stvari iza scene o životu glumica, glumaca, redatelja, o njihovim projektima, o tome kako je nastala ova predstava i što se odvijalo iza scene. Pa evo, dođite na kavu u 11 sati. Naravno, ne propustite večeras priliku za pogledati odličnu komediju u 20 sati. U komediji glume samo ovi naši zadarski, mislim, samo, nema nikakve gostovanja. Zadarski su glumci, tu je Žana Bumber, Ivana Buljan-Legati, Tamara Šoletić, Dominik Karakašić, Mimi Zadarski i evo, predstava koju ne smijete nikako propustiti. A već sutra smo u Sisku na 17. festivalu, prolog festivalu u Sisku, i gdje publika daje ocjenu za predstavu i uvijek se veselimo gostovati upravo na tom festivalu. Pa evo, također bi još usput spomenula da su ulaznice u prodaji za još jednu predstavu, Udovica živog čovjeka, dolazi nam Zvezdara teatar, koja je imala nedavno svoju premijeru prilikom 40 godina postojanja svoga kazališta. Tako da u ponedjeljak dođite na još jednu dobru dozu smijeha. Radi se o crnoj komediji u 8 sati. Evo, puno je događanja u našem kazalištu. Vjerujem da će publika odabrati nešto za sebe i dođite u HNK Zadar. Odlično, Nena. I možda samo kratko o čemu se radi u Oporuci. Mislim da je to neka ono svakidašnja tema. Pa Oporuka je predstava u kojoj će se, aktualna je, britka je, u kojoj će se svako prepoznati. Ja ne bi otkrivala fabulu, pa svakako bi pozvala vaše gledatelje da ne propuste i da dođu večeras i dobro se nasmiju. Da, smijeha uvijek fali kronično, tako da evo, čuli ste što kaže Nena Ninčević iz Hrvatskog narodnog kazališta. Dođite svi na dozu smijeha, a večeras u 20 sati Oporuka za sve one koji su znatiželjni, za sve one koji prate predstave Hrvatskog narodnog kazališta, koji su uvijek izvanredne. Zadarski glumci su tu i čekaju na vas. Dođite. A također bih spomenula aktualno je rad na novoj predstavi, predstava Laž, koja će svoju premijeru imati u prosincu ove godine. S nama je tu u kući. Trenutno radi redateljica Nendel Mestra, odlična glumačka ekipa, mogu evo i otkriti. To je Tamara Šoletić, Alan Liverić, Dominik Karakašić i Mija Zara Burčul. Radi se punom parom. Evo, čim se skine scenografija za ovu predstavu večeras, oni stupaju ovdje na scenu i užurbano rade kako bi predstava imala svoju premijeru početkom prosinca. Tako da, evo, puno noviteta. Također, paralelno radi se i na predstavama glumačkog studija HNK Zadar, koju vodi Žana Bumber. Tako da, evo, bogat je program. Pratite nas putem društvenih mreža. Naravno, gledajte Diadoru TV i dođite u kazalište. Hvala ti, Nena, na ovim informacijama. Hvala vama. Čuli ste Nenu, a ono što još možemo spomenuti za kraj jest upravo ono što je Nena malo prije rekla, to je kava s glumcima u 11 sati. Nakon emisije pomalo svi ovdje trku u Hrvatsko narodno kazalište. Sa ove divne pozornice, sa ovih dasaka, mi vas pozdravljamo. Hvala našoj Silvi, hvala i našoj drugoj Neni u današnjoj emisiji. Još jedan puta pozdrav damama, mala vinjeta, a onda nastavljamo sa našim programom.